Poštovane dame i gospodo, dragi gledatelji, dobrodošli na tradicijsku, ajmo reći, radionicu glazbala Dinarske zone. Zašto reći, ajmo reći? Zato što je to interaktivna radionica nešto novo u Gradskom pučkom otvorenom učilištu. Naime, Gradsko pučko otvoreno učilište Otočac i udruga svirača tradicijskih glazbala Zvuci zavičaja iz Zadarske i Šibensko-kninske županije organizirali su ovu radionicu i kulturno-glazbeni susret koji će biti malo kasnije. Nazvali smo ga zajedno tradicijska glazbala Dinarske zone, na kojem sudjeluju vrsni svirači usne harmonike, diplari, dangubičari, buslari i pjevači. Prvi dio susreta, kao što sam već rekla, čini interaktivna radionica na kojoj će se naši gosti predstaviti, odnosno na način da će prezentirati glazbene instrumente, dok drugi dio susreta, koji će započeti nakon jedne male kratke pauze, na kojoj će sudjelovati naša kulturno-umjetnička društva, mladi dangubičari i također udruga Zvuci zavičaja iz Zadarske i Šibensko-kninske županije. Dozvolite mi da pozdravim ovdje naše vrle dečke koji sjede ovdje zajedno sa mnom na pozornici. Dakle, oni su svi iz udruge Zvuci zavičaja i prvi koji će nam se obratiti, to je, možemo reći slobodno, njihovi glasnogovornik, gospodin Dragan Brzoja, pa bi evo zamolila ga da nam kaže nekoliko riječi kako je došlo do ove suradnje i zašto baš Otočac. Dobar dan, ugodovan ovo subotnje poslijepodne svima. Moje osobno ime u ime grupe Zvuci zavičaja, odnosno udruge svirača tradicijskih glazbala, kako je gospođa rekla, Zadarske i Šibensko-kninske županije. Znači, moje ime je Dragan Brzoja, ja sam inicijator i jedan od osnivača ove udruge, a svi skupa smo zajedno osnivači i već nekih 8 godina djelujemo. Prije svega, nek malo si razvedem sa pričom, da zahvalim domaćinima i da vas sve skupa pozdravim. Posebno ću zahvaliti gospođi ravnateljici Nadi, koja je sa mnom zajedno ovo stvar dogovorila, također gospođi Verici, koja je operativno sve izradila i ovako na ovaj fin, dostojanstven način. Znači, sve skupa pozdravljaju i druge kolege tu, koji su pozdravljaju publiku, pozdravljaju naše dragi gledatelje širom svijeta koji sad gledaju i koji će možda gledati sutra ili za koju godinu ovu emisiju, odnosno ovu manifestaciju. Na ideju ovom smo došli, zašto baš kod vas, jel? Ovako surađujući, ja sam, znači, Dragan Brzoja i ja sam zastupnik Zadarske županije za amatersku kulturu Hrvatskom saboru kulture, kao što je vaša gospođa Nada. I tu smo se tako našim sastancima upoznali i dogovorili, već mogu reći tradicionalno, i kulturnu suradnju Dalmacije i Like, odnosno naše kraje i vaše kraje. Tako smo i došli na ovu ideju da napravimo danas ovdje tu manifestaciju. Prije svega da kažem da udruga Zvuci zavičaja u ovih svojih 8 godina ima svoje dvije vrlo zanimljive manifestacije. Istaću prvu usno-harmonikašku. Svake godine u Zadru održavamo međunarodni susret svirača usne harmonike. Već 6 puta za redom, ove godine nismo mogli održati zbog izvanrednih okolnosti COVID-a, a već smo podnijeli zahtjev i ministarstvu i našoj županiji gradu Zadru za iduće, a usput vas evo pozivam da posjetite tu manifestaciju. Svake godine je ona kad je puni mjesec, negdje krajem 7. mjeseca svake godine. A evo obećivam Verici i gospođe ravnateljici da ćemo se i mi pokazati dostojni domaćini, da ćemo vaše kulturno umjetničko društvo pozvati kad bude ta druga manifestacija koja prati tu međunarodnu cvjetarijadu, ona bude dan kasnije ili dan prije. Nadam se da će situacija biti povoljnija iduće ljeto, da ćemo se vidjeti na obali Jadranskog mora i da ćemo uživati u tradicijskoj glazbi i tradicijskim glazbarima. Naša cvitarijada dobila ime po ovom glazbenom instrumentu. To se zove usna harmonika po, ajmo reći, književni ili lokalni naziv, mi ga zovemo cvitare. Možda čak i u vašem kraju se slično kaže citra, citara. Pokušao sam razgovarati sa etnolozima, sa stručnjacima raznim, zašto se baš zove cvitara, zašto citra, zašto cintare. Svaki ima svoje tumačenje, objašnjenje, a nema druge nego prihvati tako kako se kaže i na taj način je evo već prihvaćeno. Prije 2019. znači evo prije 11 godina sam imao priliku da budem
učesnik svjetskog prvenstva svirača usne harmonike. U jednom selu dolje u Ravnim Kotarima sam pravio jednu manifestaciju, tad sam vodio kulturno društvo Radinjek, sam inače i osnovao, i napravio jednu manifestaciju koja se zvala također Cvitarijada, najbolji cvitaraš od Nijena do Knina. Ti ljudi koji su to svirali odreda su samouki ljudi. Zadar je pun glazbenika, cijela Dalmacija, Split, Korčula, da ne kažem Zadarske otoci, a niko se nije uhvatio sa tim razvojem usne harmonike. To je dopalo ljude na selima, čobane i tako koji volili su te zvuke, da bi na jedan način to održali, da bi uljepšali sviranje, igru sviranja kola. I znači, još uvijek postoje ljudi koji su to samo naučili i mi smo tu birali najbolje svirača od Nina do Knina. Kako usna harmonika nije samo tradicijska, odnosno narodno glazbalo, već je glazbalo svih ostalih 12 kategorija glazbe. Bio je među nama jedan popularni jazz glazbenik, hrvatski, Tomislav Goluban, i u svijetu je popularan. I jednom je rečenicu izrekao: Drago, pa pođite vi na svjetsko prvenstvo sa ovim svjeračima. Ja sam se sam nasmijao, pa Tomo, to je za glazbenike koji poznaju note, koji znaju što sviraju i tako. Ne, on je Zagorac, budete vi to, bude to, bude zabilježeno vaše. I tako ja malo skupim snage, to i napravim taj program po Ministarstvu naše kulture, oni su ono prihvatili. I jednu karavanu glazbenu cvitarašku povedem 2009. godine, znači u Njemačku, u pokrajinu Schwarzwald, grad Trossingen, tamo vam se inače nalazi ova tvrtka Hohner, mi to izgovaramo Hohner, tako, ja sam to navikao reći, a oni kažu Hohner, Njemci, jel? Tu se nalazi, oni organiziraju World Harmonica Festival, svjetsko prvenstvo svirača usne harmonike. Bilo nas je oko 700 svirača te godine i ja sam nastupao u jednoj kategoriji, ova moja skupina, nas 5-6 svirača, ne ovi ljudi, jedan je trebao biti među nama. I onako, ipak je svjetsko prvenstvo, stvarno se tako i kaže, i svjetski festivali, svi država svijeta, Švedske, Koreje, Australije, Južne Amerike. A mi smo tu, kad smo došli mi na red ovako u nošnjama, publika je zastala i vidjeli nešto čudno, svi su ovi nekako bili u notama, već pola je sama naša nošnja im nekako rekla to. I dok smo počeli svirati, ali mi svi učemo ono isto, kukulešće, gdje sve, svi. Da, i vidim, čak i bila je neka prosudbena komisija, tamo sjedi, nevam baš kad sam ja svira, gledam ti tapkaju, baš sam uznemirio srce sa tim ritma, da. Onda smo došli do zaključka da smo baš na pravom mjestu i da smo pravu stvar napravili za naš kraj. Tako da sviranje usne harmonike i ta riječ svitara je zapisano već na svjetskim tim usno-harmonikaškim zapisima. Jedan momčić, ovako mlad, među nama iz mjesta Popovića kod Benkovca, on je pogotovo bio onako malo zanimljiva izgleda u kapici ovoj. I jedan dan sam dobio poziv od glavnog direktora, znači svjetskog festivala, World Harmonica Festivala, da ja spojim sa roditeljima tog djeteta, da bi njegova slika im trebala za katalog za 2010. godinu, taj svjetski katalog Honera. Vidite jedno glazbalo kako je to napravio, da jedan mali iz anonimnosti dospije na svjetske kataloge. Evo, možda sam ja previše uzeo riječ, ali evo, pola sata ćemo biti, jel? Da, bit ćemo pola sata, pa ćemo zanimljivu stvari. Cvitare, usna harmonika, spada u puhača glazbala. Etnolozi ni tu nisu, odnosno etnomuzikolozi nisu ni tu savršeni da su rekli, neki kažu, piše i po internetu, da se to davno proizvelo u Kini, sve je danas u Kini, a i onda se čak i danas i proizvode u Kini. Međutim, ova priča evropska druga stvar. Prvi put u Evropi kad se ozbiljno uhvatili sa usnom harmonikom je bio jedan čovjek iz Austrije i on imao prijatelja iz Trossingena, jednog stomatologa, zubara, i on je njemu ispričao da pravi jedno glazbalo koje će fino zvučiti, ne treba tu, može davati krasne zvuke, može sve. Da će mi jednostavno, da će god se puhati u njega. I ovaj se malo zabrinjava, već se oni ogrizli malo u biznis bili i taj zubar. I on poslao špijuna, to vam ima u muzeju u Trossingenu. Ovaj Austrijanac toku noći nešto radi, tu usnu harmoniku proizvodi,
a špion kroz prozor ovako gleda i špionira što radi. I taj njegov prijatelj, stomatolog iz Trosingena, je njegov preduhitrije i on je postao taj vlasnik Honera, prvi proizvođač u Europi usne harmonike. I dan danas, evo svi štujemo njega, ali on se izdao da je on to napravio. Ako ikad osput nanese u pokrajinu Švarcvald, to je nedaleko od nekih 10 km od izvora Dunava, uspod smo i to, ima jedan zanimljiv muzej u svijetu, jedinstven, muzej usne harmonike. Ne samo usne, nego i svi harmonika, ovo ljudi i koji svire ove harmonike, svi znaju što je Honer harmonika. Isto da istaknem da su nam oni bili nekih 3-4 sezone sponzori. Sponzori baš nagrađivali, kad sam ja u Nadinu održao tu cvitarijadu, ja se nje redovno slikama izvještavao. Čak taj Gerhard Miller je htio da kupi u tom selu našem Nadinu kuću. On je mislio da smo mi cijeli dan ovako živimo u ovoj nošnji, to da se samo sve rukati. Uglavnom, čudo od glazbala. Ovo je jedino glazbalo, moram malo i to reći, sa zemaljske kugle koje je bilo na Mjesecu. Neil Armstrong prilikom svoga leta na Mjesec, on je bio isto ljubitelj usne harmonike, ona može biti 5 puta manja od ovoga, takva je njegova bila, i on je to prokrijumčario taj svemirski brod i zasvirao je malo na Mjesecu. Tako da usna harmonika ima svoju... Znači već je vidjela svemirsku potanju. E pa kad vidiš Mjesec, onda čuje još zvuči, još zvuk nije doputovao. Zato i naši vuci viju kada čuju usnu harmoniku. Da. Dobro, zahvaljujemo gospodinu Brzoj. Ja bih zamolila sada gospodina Nedeljka Mađara. On će nam predstaviti način izrade dimpli, gdje se najčešće koriste i u principu zašto pokrivaju baš ovaj naš dinarski dio dinarskog područja. Bog svima, ja se zovem Nedeljko Mađar, ja sam od Drniša, jedno selo malo pokraj Drniša. Diple svira od svoje 5-6. godine, diple mi je svira i čača i tip, i svi moji predci, i to je nasljedstvo, znači uvijek se išlo skoro na kolno. Diple se izrađuju od drveta javora, suvoga, kvalitetnoga, dobroga i lorasa, čak i od divlje kruške. Višina se pravi od jareta, pretežno mora biti muško jare, radi svog posebnog ukrasa. I diple se sviraju u Dalmatinskoj Zagori, u Dinarskoj Gori. Zato što smo se mi bavili čarstvom i išli smo po tim brdima, po planinama i one su bile zgodne i lake su održavati. Imaju posebno neki zvuk. Diple mi smo svirali od Istre do Dubrovnika, od Dubrovnika do Vukovara, nigdje ne zvonije kao što zvoni u Dalmatinskoj Zagori. Tu imaju posebni neki draž, neki poseban zvuk, nešto posebno. To je baš instrument naš dalmatinski, Dalmatinske Zagore. Inače, pravi diple, pravi usta, pravi svirale, to proizvodim, morate biti na YouTube, ako neko želi na YouTube, nešto je tako. Ništa, mi ćemo zamoliti vašu utrogu da nam pošalju u biti poveznicu, pa ćemo staviti na našu stranicu, pa ako bude je zainteresiran, pošto je to također isto je dio... Možete kasnije pogledati baš na parku, mada ponje sasvim godinu tamo. Odlično. Da li nam možete, evo sad, pošto je ovo sve... Sve se radi ručno, dobro, nešto, onda sad, kad ima strojevi, jedno 10% sa strojevima, sa toparskim strojevima napravi, a ovo sve drugo radi ručno samo. Gospodine Nedeljko, možete mi reći samo od kojeg drveta je to? Javor. Oras. I koliko mora to drvo biti staro? Biti, na koji način se tretira to drvo da bi dobili određeni zvuk? Ima najmanje 1-2-3 godine da kad se drvo usiče, drvo se mora usići onda kad se siče u prvom mjesecu i mora odležati na 2-3 godine da se dobro osuši. I kad se dobro osuši, treba dobro drvo, mora biti kvalitetno drvo, mora biti zdravo drvo. Kaj sve, treba biti prva klasa da bi bili i fruma na plani. Znači, puno ima tih uvjeta koji morali ponajbiti da bi drvo, da bi diple zvonile da bi bile dobre. A sad onako jedno pitanje, ono čisto malo humoreske. Zašto baš muško jare? Zašto nije koza? To je ukrasa. Radi ukrasa. Muško jare ima posao je ukras i zato mora biti muško, dok žensko. Znači nije zvuk isti? Nije, ne more, nikako. Dobro, molit ću vas jedan pjesme, gospodine. Taki smo mi iz dinarske zone, čvrsto nema, muško je muško, a žensko je žensko. Gospodine Nedeljko, hvala, a sad nam je na redu gospodin Drago Prgeša. On u biti je član koji pjeva, ali tako?
I sad nam recite u principu pjevanje u udruzi Zvuci zavičaja, koje pjesme, zašto te pjesme, na koji način dolazite do tih pjesama, možete nam samo kratko onako u par crtica nešto reći, možda i zapivati koju, evo ga, čisto po našem domaćem jeziku. Ja sam Dragan Prgeša, nisam jedini koji je iz Otočca ovdje bio prije mene, Žarko Prgeša, tajnik automoto društva, nažalost pokojni je i sada ovaj prozor upočiva. Bog mu dao pokoj duši. Kao mlad dečko od 12 godina otišao sam u svijet, bez oca, otac je poginuo kad se ja rodio. I u Karlovcu sam živio i bio u folklornom ansamblu Matija Gubec. Kasnije kad sam upoznao suprugu koja je završila glazbenu akademiju, u mjestu Rečica smo plesali, ona je vodila to društvo, jedno poznato kulturno-umjetničko društvo sa jako bogatom i lijepom narodnom nošnjom. I tako cijeli život kako je prolazio, stvarala se obitelj, kuća, ono, rat 6 godina. I kad sam otišao u mirovinu, ja sam se vratio na roditeljski dom i obnavljao ga kad mi je supruga umrla, 2002. I uvijek mi je privlačila glazba. Ovo što je gospođa pitala, zašto pjesma, zašto ojkanje, to je tradicija naše Prominske krajine, a inače cijele Zagore, cijelog dijela i Ravnih Kotara. Tako da me to privuklo. A pjesme su nastale od davnina, to nismo mi, ima sad neki novi možda malo koji je se ovako na šalu. To će Vinko koji pjeva i koji vodite naše početak pjesme. Pjesme su stare koliko je i narod. Iz naroda je nikao, mi smo ga prihvatili, volim tu nošnju, volim tu pjesmu i to me na kraju drži. I bio sam član kulturnog društva Promjena jedno vrijeme, koje ima isto, bilo je tradicionalno, imali su ženski folklor i muško pjevanje, međutim to se raspalo, tako da smo evo nas par udružili se sa Brzojom i osnovali klub zavičaja, Zvuci zavičaja Šibensko-kninske i Zadarske županije. I nastupali smo na dosta mjesta i mislim da smo ostavili trag gdje smo god bili. Evo, nas tri smo, da kažem, pjevači u tom društvu kao osnovni, a uvijek imamo i pomagače koji nam pomognu. I mislim da je tu Nedeljko vrhunski pjevač i čut ćete poslije da tako glasa, ja mislim da nema, možda u lici ima, ali vidjet ćemo i to. Morat ćemo natjecanje napraviti. Evo, toliko, ako ima pitanje, ja ću rado odgovoriti. U stvari, pjesma nas drži. Svatko ima neko problem u obitelji, ili bolest, ili smrtni slučaj, ili ne znam ja šta, i sad ta nesretna korona. Ali baš danas smo u autu kad se vozili, kad smo zapivali, rekli smo da smo malo ozdravili, da nas neće korona napasti i faktički nas to drži. I treba pjevati. Ima vremena za plakanje, ali bolja je pjesma nego plakanje. Drago, a sad ćemo se opet vratiti gospodinu Brzuju. Evo ovdje imamo izložene neprekrasne guste. Ništa više neću pitati. Čekam. Kad su Hrvati napustili hladne Karpate, pošli prema Jadranskom moru, vjerovatno su sa sobom nosili, osim nešto u duhu, da su nosili na ramenima neke stvari. Neki etnolozi kažu tako, ja ne mogu reći nego etnolozi jer se uvijek tu oslanjam, etnolozi su nešto što daleko više od nas znaju, ali kažu ovako, tu nas živi na ovim prostorima nekoliko, možda i desetak nacija, naroda, došli iz raznih krajeva, a svi imamo gusle i svi kažu ovo su naše, ovo su naše. Jel? Onda pravi etnolozi neutralni kažu, očito da smo mi to našli ovdje, a ne da smo mi to donijeli sa sobom. Moguće i ta stvar. Toliko povijesti gusala, međutim Hrvati su i rado prihvatili. Svi hrvatski velikani su rado slušali gusle. Gusle su bile jedno oružje, jedan način
što su danas televizija, to su nekad guslari imali snagu izričaja sa tim. I to je jedno trzajuće, odnosno kordofono glazbalo, to je preteča svih trzajućih kordofoni glazbala. I jedno od najstarijih, znači gusle vrlo slične su diplama, samo što su diple puhačo glazbalo. One se sastoji također kao i diple od istog materijala, od drva i od drva javorova i kožice jareće ili čak može biti i zečija kožica. One se izrađuju od jednog komada. Guslari vrlo rado pišu svoja imena na njih, svoju ponos, svoju nacionalnost. To možete vidjeti isto ako to zbunjuje, zašto to ove mlađe ljude, vidite ovi Crnogorci, Srbi, mi Hrvati ovamo. Inače je to glazbalo u Hrvata samo u dinarskoj glazbenoj zoni. Sad ćete pitati zašto možda nije kod vas, a i vi ste dio dinarske glazbene zone. To isto niko pameta ne može reći, uglavnom od zaleđa Senja, kažu zapisi, od zaleđa Senja pa dalje dolje prema crnogorskoj granici, tu su se guslari rađali, tu su guslari postojali. Čak i Zadarski otoci, kaže gospodin Čaleta, da su bili nekada prije stotinja godina puni guslara. Međutim, danas je Hrvatsku zapljusnula jedna građanska kultura, evropska, sve to skupa nestaje. I evo naša udruga se uhvatila u koštac sa tim da očuva ta glazbala i promovira ta glazbala. Zato smo istakli tu da se vidimo. Što još reći za gusle? Evo večeras je među nama trebao biti jedan naš gospodin, isto naš osnivač i kolega, Dane Jurić. On je vrstan cvitaraš, još bolji je guslar i on je mene uveo u ovo. Zbog njeg sam to nekako na jedan način, on je profesionalec, ja sam njegov džak, tako da ja vrlo rado imam gusle, ali tako upuštam se u to, ali gusle nije jednostavna to stvar, tu treba imati više stvari. Svi vi mlađi uzmete neku pjesmu i pjevate što neko ispjeva. Guslari to ne rade, oni moraju sami izmisliti, sami napisati pjesmu, sami uglazbiti, sam napraviti koreografiju i sam prezentirati narodu. Tako da to nije baš tako jednostavna stvar, ali to složi se. Ja ću poslije isto nešto za vas uglasiti, nešto primjereno vašem kraju. Ne znam kak je si planirala to poslije ili... Kako ne? Pa naravno da sam planirala. Nego htjela sam priupitati vezano za samu izradu gusle. Koliko vremenski, isto kao što sam pitala gospodina Nedjeka? Da, Nedjeko se upustio izradu gusli. On će bolje znati koliko vremena treba. Ja znam da idu od jednog komada. I znam samo koliko koštaju, da ih ne možete kupiti ispod 3.500-4.000 kuna. Sitnica. Izrađivači gusle, evo Nedjeko će to potvrditi, zašto je to tako, nisu to bogataši, ali puno izgubu vremena oko toga. Vidite recimo guslari vole da je to okićeno, neko stavi orla, neko stavi grbove svojih nacija i ležni dio, vidite moja je tu slika izgravirana, sve to ona izrađivač gusli mora znati i mora biti nadaran da bi to napravio. I to ne postoji tvornica u svijetu koja to izrađuje. Kad se vozite autoputom gore prema Vinkovcima, onda možete naići sa strane ove suvenirnice i prodaju gusle, to su suvenirske gusle. Dobro, zanimljive su, ali na njima ne možete ništa napraviti. Ono što kaže moj kolega, zavisi od drveta, od čak i od toga, je li muško janje, što mora biti. Nešto se tu zaboravio reći, ova struna što vidite. Većina vas zna, možda neki ne znaju, ali evo, za vid gledateljstva širom svijeta ćemo reći da je ta struna od repa, konjskog repa se pravi. Kao i, znači, ovako što imamo ljericu, ne od kobile, pa znala sam da će evo reći gospodine. I to kaže izrađivač da to mora biti od pastuva. Oho, jeste zapamtili, znači od pastuva mora biti struna, okej. Okay. I ne u svaka doba godine, točno se zna i treba biti pažljiv. Sad će ovi mladi upitati kako to izvuče konju tu dlaku. Kaže meni on, to se narola na jednu daščicu ko olovka, narola se konjskog repa i naglo moraš potegnuti, moraš odmah bižati da te konj ne udari i da to boli. A
nećemo sad dalje više. Isto i ovaj instrument je šmari, tao to gudalo, također je od strune. Međutim, eto, spasili se konji, ne treba više struna. Danas se proizvodi ovaj, mi ga zovemo pel, ribarski, zato i je bile boje. Ta konjska vrlo kratko traje, ona se brzo uništi, a ova je vrlo, vrlo dugovitna, ali iste zvuke da kao i... Zagane, mogu samo pod pitanje, sad na primjer da ove imaju konjsku strunu, da li bi bile opet skuplje, bez obzira, sad se najozbiljnije, vezano za zvuk? Kad ih te kupite, onda imaju, ovaj, obično izrađivači to stavu i poželjaju. Ali nešto on izvadi se na to, ali oni danas svi govoru, ne, nema njih puno tih izrađivača, možda 5-6 u čitavom dinarskoj zoni. Kaže, nažalost, ali nema konja, morat ću ti do ovoga staviti, znam za to. I tu ima namotano između 60 do 90 dlaka, struna, na tome. Eto, lijepo, čućemo ih malo kasnije, zahvaljujem se. A sad ćemo se opet vratiti na puhački dio, a to je kod gospodina Nikola Kneza, on je svirač dvojnica i isto pitanje, znači način izrade i tako dalje. Zdravko Filipović, evo ispričamo se. Evo, dobar dan svima, zove se Zdravko Filipović, živim u Biogradu, rodan sam iz Medviđe. Odno Velebita, gdje sam prve korake počeo koracati i tako uz janjce, jarad, koze, malo svirali čurniku, znači onaj prethodnik svirala ovih dvojnica. Tako da se uvijek se moralo dozivati jedno druge na brdo ili odrasleti poruku, netko je svira bolje, neko lošije. I tako da je to bilo čisto zadovoljstvo. Ujutro rano, u 4 sata, liti, idete kod koza ili jaradi, svirate sve liječi oko vas, koga ne si imali za koliko. Same dvojnice su, znači sama riječ, same dvojnice, dvije cijevi, a jedan instrument. Rade se od klenova drva, pošto u Bukovici nije baš javora bilo. Pa je isto tako, proces isti kod jednika. Znači mora se osušiti drvo, mora biti suvo. I tako, možda je malo zvuk lošiji od klena, ali je služio se. Inače sviranje diple još, malo vremena imam, pa ne stignem nekaj se ovako nađem. Morat ćete. Recite mi, samo ovako interesira me, pošto se kod nas dvojnice sviraju, znači ovdje u ulici, slični način, znači izrade, isto tako što se tiče i samog zvuka, međutim interesira me kako štimate te dvojnice? Kako ih štimam? Da. A čujte, one su, one ili su napravljene, naštimane ili nisu. Imaju dvije piske. Znači, one, jedna je za bas, koja je druga za visoki ton i ako nešto odudara, znači to se mora raditi nova piska. Dobro. Da bi se uštimala. Ove moje baš i nisu toliko uštimane jer ja mislim da imaju jedno 100 godina. A recite mi, da li ste imali susete, na primjer, s ljudima, pogotovo pošto ste iz tog područja dole, pogotovo turisti koji dolaze tako dalje, kupuju dvojnice kao suvenire? I, na primjer, koriste te dvojnice, a u biti one ne zvuče tako kako bi trebale zvučiti, nego da li date neku uslugu da se kupe prave dvojnice? A, više, mislim da više ljudi, svi ti turisti, više žele da to imaju, e sad koliko će oni svirati na to, više žele da to imaju kao suvenir, pošto je to starina. Znači, čurnik je prvo glazbalo i ono je nastalo od... Prstike, od prstike, od čovara, znači to štovrije napraviti. I onda, malo da se to ukrasi, da malo bude više zvučno, onda su išli raditi te dvojnice. Najviše smo svirali uz stada, ili ovako na nekim prigodama,
jasno. A recite mi, koliko ima danas mladih zainteresiranih? Na primjer, znamo da je situacija što se tiče folklora i tako dalje dosta teška u ovoj sad situaciji koja je. Ali da li imate zainteresiranih mladih koji bi u biti htjeli svirati dvojnice? Na primjer, kod nas mi imamo jedno društvo, a čut ćete i danas ovdje, koji koriste dvojnice u svom izvođenju i to nam je jako drago, jer su oni zbilja mladi ljudi i to zbilja s ljubavlju rade. Sada me interesira kod vas kako to kod vas. Čujte, ja bi, što se mene tiče, ja bi primio nas na sve mlade generacije, ali nažalost, slabo to ide, mladi to je jako, da li ne prepoznaju ili ne znam. Zvari, evo mi smo svjedoci svi tu, pa i kod vas i radim. To pomalo mi smije. Znači, onaj ko sad ima ovo, to nije neka vrijednost. 100 kuna koliko su neka kupiti. Mislim, ne znam da li ovo što Nediljko radi i ne znam da li još neko radi. Mislim, kakva je izradba, da li je izradba ili nije ukrašena, sve usi. Tako da ti mladi jednostavno, malo su, od kada su diple počele, diple se više su dali rade i one su jako zvučnije i... Znate zašto vas pitam? Zato što svi mi znamo da postoje ti puhački orkestri. U puhačkim orkestrima, znači, koriste se saksofon, klarinet i tako dalje. Znači, recimo, do neke slično, daleko je to sličnosti, jer puno je teže puhati u dvojnice, to znam iz osobnog iskustva. Da se ti ljudi, mali ljudi jednostavno nisu htjeli, ajmo reći, na neki način preobratiti, da sviraju te dvojnice pa da pomognu određenim folklornim udrugama, društvima i tako dalje. Znate što, vezano za to, ja mislim da nismo mi svi otišli u neke primorske krajeve i gradove da bi toga bilo i danas. Znači da bi se svirale te dvojnice i danas kod blaga, po selima i to. Ali nema više. A što mislite, evo ovako jedno za sve pitanje ovdje koji jesmo na pozornici, jedno znanstveno fantastično pitanje. Dakle, na osnovu ove situacije u kojoj se sad nalazimo i pošto će nam sve to, kako kažu, nekakav lockdown biti i tako dalje, postoji li mogućnost ili neka vizija vas starijih, evo i tu sam ja među vama, da će se ipak ti mladi malo preokrenuti, pustiti onaj način života koji su imali, pa se prebaciti malo ipak na tu nekakvu tradiciju? Da li ima bilo kakvih indicija što se tiče toga? Daj Bože da tako bude i sinoć, čisto su. Od kad je internet, taj mobitel. Ništa. Znači, morat ćemo i internet i mobitel. Kad bi to isključili elektroniku, onda bi vjerojatno se vratio u... Da. Dotle ćemo morati počekati. Mogu ja reći samo. Može. Evo, mi smo amateri i kao kulturne udruge, kako se već zovemo, jedino i pokrivamo svako možemo eventualno pratiti putne troškove i tako dalje. Sve drugo spada isključivo na nas. A recimo udruga je isto nogometni klub Dinamo, iz kojega je braća Mamić izvukla 200 miliona kuna. Po zakonu imamo isti tretman, isti rang. Znači udruga jedna zvuči Zavičaja i udruga NK Dinamo Zagreb po zakonu našemu su jednaki. Mislim da tu naša vlada, odnosno ministarstvo kulture, ne drži dovoljno do ovakvih susreta, ovakvih ljudi koji sebe daju, koji svoje slobodno vrijeme troše da bi izvukli iz zaborava ono što su naši stari stvorili i da održimo koliko toliko u životu. Evo vidimo ove mlade ovdje, stvarno dečki, napravite što više možete i svoje kolege i kolegice privucite da ovo ne propadne. Jer zemlja bez kulture i bez povijesti nema ni budućnosti. Istina. Pitanje sebi bio postavio prije, kako će to izgledati za 10 godina, 20, kako će njihova dica unučati sutra da ovi mladi to... I nisam sebi našao tu odgovor, pa sam jednom baš u Hrvatskom saboru kulture, ne znam se nada sjeća, postavio pitanje predsjedniku, nije ni on mogao, ali tajnika sam upitao kako je to drugi narodi u Europi, u svijetu,
drže do tradicijske kulture. Ja? Mi smo živjeli prije u jednoj državi koja je imala neke SIZ-ove za kulturu i općinske odjele za kulturu, pa je to podržavalo isto neku vrst kulturno-umjetničkih društava. Međutim, danas je to malo liberalnije, slobodnije i dali su na slobodu kao građanske udruge da postoje. Ja? I mislim da je to dobro, a što kaže moj kolega, to nikad dovoljno novca od krive smjerove. Ja? Ali ima naroda koji to baš tako i na taj način i ne rade. Što kod istočnije u Europi, tamo prema Aziji, prema Indiji, to se više drži do tradicijske kulture. Jedna Poljska, recimo, u Poljskoj je to prepušteno kao i ko neko drži kafić ili drži neki biznis. Na tome je to prepušteno. I moje uvjerenje da će to čak i nestati, možda i za naše živote. Nećemo tako negativno razmišljati, ali tako da nećemo razmišljati. Dok je nas ovdje i dok evo koliko jesmo, bit će to sve, sve mi, dobro. Mi svi koji smo ovdje, mi nemamo, mi nismo obrazovani za ovo. Mi smo izvorni, znači. Mi smo amateri. Bogu hvala, dok je nas amatera, tradicije će biti. Ja se barem tako nadam. Evo, mislim da je to. Kaže stara poslovica, kaže, bolje ostati veseleni bez običaja. Tako je, bolje ostati veseleni bez običaja, svaka čast. Ovdje nam je najstariji pjevač, gospodin Vinko Sarić. Evo, i on neka kaže nekoliko riječi o ovome što smo do sada govorili. Ja sam Vinko Sarić, Promina Oklaj. Pivam za Promona se sad, bili smo se zvali Promina, bilo nas i 40, sad ima se samo pivači, 7 nas ima. Uh-huh. I pivam za put zvuci zavičaja, pivam većinom ojkavicu i bit ću kratak i jasan, ojkavica se piva iz jednoga duška. Ko ne može pivati iz jednoga duška, neko odustaje. I još imamo, može još jedan pesak gospodina Vinka, ovo je zbog nastavi pjevač. Evo našem pravom gospodinu sa najljepšom izrekom koja je, evo, prepušta mu još riječi, predstavite mi se ko ste i isto koliko ste dugo u udruzi zavičaja. Pa evo, dobra večer svima skupa, pozdravljam. Ja sam Srećko Troskot, dolazim iz Zadra. U organizaciji sam Zvuci zavičaja već malo poduže, pa pjevam pod bas i skupa se nalazim i tako, znači tamo ne gubimo tradicije naših starijih kako su pjevali prije. Dobro, a recite mi samo ovako, vi ste iz Zadarske županije, to je veliko područje, imate isto veliki broj kulturno-umjetničkih društava dole i tako dalje, o vama ću postaviti pitanje, mada sam ja u kontaktu sa svim tim ljudima, većinom. U ovoj situaciji koliko, znači od drugog mjeseca kako je krenula, nažalost, ova pošast koja nas jednostavno sve zatvara na neki način, koliko društva radi? Pa nijedno. Nijedno? Nijedno. Da li nam možete reći da ste dobili definitivnu zabranu za rad ili jednostavno se ljudi boje dolaziti na probu? Pa dobili sam naputke zabrane, da, točno to je. I ljudi se boje, jednostavno se boje zbog zdravstvenog stanja, tu ima ljudi iz starijih, ima djece, ima srednje dobi i tako. Tako da ljudi same predostrožnosti izbjegavaju. A inače imamo naputak od ministarstva da se ne održavaju skupove. Da se ne održavaju skupove. Da, nažalost, evo takva je situacija, zato i je ovakav način susreta, mali broj publike, zahvaljujući evo našim, opet kažemo internet, ovo što ste spomenuli, bez interneta ne možemo. Evo, ali čini mi se da sad ćemo završiti i ovaj dio, znači, našeg razgovora sa gospodinom Brzom, koji će još nekakav naglasak reći, pustiti još na kraju malo tom što se tiče Citora, kažemo Citora ovdje, pa da možemo napraviti ovu kratku pauzu i pripremiti se za kulturno-glazbeni susret gdje ćete pokazati sve ovo svoje što ste nam i rekli. Zahvaljujući i vama, tu je sa nama i Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Široka kula i Široke kule. Osim toga, tu su tri najmlađa Dangubičara koji su i članovi folklornog društva Utočac. Njih ćemo vidjeti, vidjet ćemo i žensku vokalnu skupinu folklornog društva i mušku vokalnu skupinu zajedno sa Dangubičarima. Dakle, to je najava nakon pauze, a vama, gospodine Dragane, dajem riječ da završite ovu našu interaktivnu radionicu i da napravimo pauzu. Hvala. Evo, sa Cvitarama smo krenuli, sa Cvitarama ćemo
i završiti. Znači, mi smo jedinstvena udruga u Hrvatskoj koja pretežito ima bavljenje sa usnom harmonikom. Znači, okupljamo sve svirače iz cijele Hrvatske. Nešto ću vam ovako brojčano reći, u Zadarskoj županiji možda ima nekih 60 svirača koji su samouci svirači usne harmonike, a cijela Hrvatska možda i nema još toliko, znači jedno stotinjak u čitavoj Hrvatskoj. I ovaj instrument nam se spojio na tim raznim festivalima, nastupamo u cijeloj jugoistočnoj Europi. Imamo, znači mi u Zadru, ima jedan festival u Mokronogu u Sloveniji, jedan u Domžalama i ima u Gračišću u Istri. I mi koji sviramo, svi smo samouki svirači, ima jedan čovjek iz Ljubljane, samo koji je akademski glazbenik, također svira usnu harmoniku. Svi smo se upoznali, evo na našem festivalu u Zadru, koji ja ću ga nazvati festival međunarodnih svirača, je nastupilo svirače iz Austrije, iz Njemačke, iz Italije, očekujemo čak svirače iz većeg dijela svijeta. Tako da to glazbalo ima svoje čari i spaja ljude. Svi smo različitog obrazovanja, bogatstva, ovaj čovjek što je prošle godine iz Njemačke je bio jedan mandat gradonačelnik Esena. I on je svoje vrijeme odvojio da bi došao na festival Zadar, sve da bi pokazao svoje umijeće na sviranju usne harmonike. Dragan, još samo jedno pitanje, to sam preskočila, i vezano i za dvojnice i za diple i tako dalje. Kola, pjesme, koliko je sve to okupirano u biti, koliko je to sve zajedno složeno u jednu priču na našem općenito okljenarskom području sa 2-3 instrumenta? Sad nećemo Dambovicu spominjati, Dambovica opet da, neću, opet će se dojmiti, mi smo djeca istog prostora, jel, spadamo u dinarsku glazbenu zonu, vi ste ovdje na sjeveru, na početku dinarske zone, mi smo negdje u sredini, mi smo predamo, mi nismo Lika, vi ste Lika, a mi spadamo dolje u Dalmatinsku zagoru, Ravne Kotare i Bukovicu. Ovo glazbalo se najviše uvriježilo u tom prostorima, tim prostorima, to je kraj 19. i cijelo 20. stoljeće. Svaki čobanin, recimo, je poželio u mladosti imate ovako glazbalo i da nauči svirati kolo kukulešće, mi smo zvali, vi kažete kukunješće, jel? I ta deseteračko kolo koje je uvješla u tome, to je bio, ja ću današnji rječnik reći, mali kraj u tome. U mom selu ima jedan čovjek što je oženio jednu ženu, on je onako nizak, nisu uopće skladan brak po visini izgleda, ona je bila, kažu, ljepotica, prekrasna žena, ali on je svirao usnu harmoniku i on je, to su te čare, ti, on je svirao kolo, ona je volila ići u kolo i to glazbalo je spojilo da budu muž i žena. Inače, uopće nisu onako par kako se danas gleda da je ista visina, isto obrazovanje i to. Znači, bili su ti svirači vrlo popularni, bili su jako ocijenjeni, imali su jedan dignitet u odnosu na ostale ljude. I jedino se to sviralo u kolo, to se, evo ja se vratim sjećanje u moje djetinjstvo, znači svi smo mi na neki način čobanili, čuvali ovce i nedjeljom ili blagdanom bi se skupilo više tih čobanica i došlo bi sa strane i zaigralo se kolo u toj prašini, to bi se cvitaralo non stop. Mi nismo imali ovu narastezanju harmoniku, možda je to glazbalo više kod vas bilo, ali nije bilo ni zgoda tako učit kad možete sve napraviti sa tini i ne možete u ovcama ići ili konju i harmoniku onu na leđa staviti. Ovo se moglo staviti u džep, obično bi svirači stavili ovako za pas, za kaj, da se vidi to glazbalo je da bude malo popularnije. Ja vas molila sad, evo za sam kraj, gospodin Kolaković, evo može isto se pripremiti pa staviti na stand off jedan dio, znači ovoga pripreme prije samog nastupa, vi nam odsvirajte nekoliko taktova, a ja se svima vama sad zahvaljujem u ovom trenutku, mislim da bi bilo vrlo interesantno poslušati ovaj razgovor između naših dragih gostiju, ja veliki pljesak za njih i pripremimo se za... Thank you.
pauze dok se pripremimo za kulturno dio umjetničkog programa. Može? Evo, hvala lijepo. Poštovani gledatelji, draga publiko, evo nalazimo se sada na drugom dijelu ove naše tradicionalne radionice, možemo reći tradicijski glazbala Dinarske zone. Završili smo interaktivnu radionicu i nastavljamo sa kulturno-umjetničkim programom. Pričali smo u prvom dijelu o instrumentima kao što su diple, dvojnice, usna harmonika, gusle, a sad ćemo predstaviti ono što se koristi kod nas u Lici, a to su naše dangubice, a također i naše drage dvojnice. Da bi to mogli vidjeti zorno, čuti zorno, predstavit će se u biti naši dragi prijatelji iz Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Široka kula i Široke kule, koji će sada otići na pozornicu i predstaviti jedan dio programa sa svim tim našim tradicionalnim instrumentima u trajanju nekih svojih 9, najkasnije 10 minuta. Molit ću vas jedan veliki pjesak za Thank you.
kulturno-umjetničkog društva Široka Kula, od Birtije do Kavane, to je bilo zadnje, ali u ovoj situaciji mislim da za sad neće biti tako. Molit ću vas još jedan veliki pjesak za naše drage prijatelje. Hvala vam lijepo na dolasku. A sada bih zamolila gospodina Dragana Brzoju da nam dođe na pozornicu i odsvira jedan dio gusli, odnosno guslarskih napjeva, guslarskih taktova, guslarske glazbe, koja također je pokrivena sa tradicijskim glazbovima Dinarske zone. Molit ću vas jedan veliki pljesak. Thank you.
sabornici izumjeti. A sada bih ponovo zamolila gospodina Brzoju da se pojavi na pozornici i prezentira nam tonove usne harmonike ili citore. Pjesma za gospodina Brzoju. Pričali smo na interaktivnoj radionici vezano za diple, dakle diple s posebnim zvukom. Molit ću gospodina Nedjeljka Mađara da dođe na pozornicu, jer ovo su specifične diple iz razloga što su muškog tipa. Diple ženskog imena, a muškog izvedbenog dijela. Molit ću se jedan veliki pjesak za gospodina Nedjeljka Mađara. Veliki pjesak gospodine Nedjeljka i za Nedjeljka, to je moj
Maško, evo ga, to je to. A sada će nam lijepo svi ovi naši dragi prijatelji iz Zadarske i Šibensko-kninske županije lijepo doći na pozornicu i pripremljeno ono što su stavili u biti u program, pokazati svima nama ovdje i našim dragim gledateljima na YouTube kanalu Gackali ka prozor. Jedan veliki pjesak za udrugu Zvuci Zavića! Mala, a to je kad se ljubi, sa to je, a...
Lajanica, još je gora žena Lajanica, pokri kuću pa neće kapati, žanu ljubi pa neće lajati, oj, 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 tako je. Zajedno sa nama organizatori. Može? Može jedan veliki pjesak, molim vas, za naše drage prijatelje, udruge Sunce Zavičaja. Thank you.
su bili dragi naši prijatelji iz udruge Zvuci zavičaja, a sada ćemo malo razbiti sa ženskom notom, ženskim glasom. Evo dok se oni smjeste u svoje pozicije gdje su sjedili dalje. Zahvaljujem se još jednom, dragi dečki, molit ću vas još jedan pljesak dok dođu naše djevojke iz folklornog društva Otočac, ženska vokalna skupina koja će se predstaviti sa dvije pjesme. I to sa Vaporom i sa Zoricom. Vapor je s otoka Murtera, a Zorica sa Kupresa. Pa molit ću vas jedan veliki pljesak za naše drage djevojke iz Kupresa. Bye.
skupinu da nam se pridruži na pozornici. Ću vas jedan pjesak za vaše dečke i za kurca. Oni će se predstaviti s dvije pjesme i imamo dva Dangubičara. Jedan je na jedan štim, a drugi je na drugi štim. Prema tome, molit ću lijepo Folklorno društvo Otočac i muška vokalna skupina. Da ne prele sve dok
moja druga obitelj, mogu slobodno reći, moji folkloraši. Ja se svima od srca zahvaljujem i ovo je bio zadnji nastup na današnjoj interaktivnoj radionici pod nazvom Tradicijska glazba Ladinarske zone, zajedno sa udrugom Zvuci Zavičaja. Stoga, dragi prijatelji, lijepi pozdrav i nadamo se da ćemo se susreti u neko dogledno vrijeme. Do tada, doviđenja.